Strinić, nema baš lak posao, na mjestu je Šimek, nema i nekih slobodnih suigrača. Ovo može biti opasno. Bartolović je tamo, Lučić ispred njega, blizu je bio Kalinić, pa Živković vraća. Gabrić, lopta kruži okolo, tamo je desni bok potpuno prazan, slobodan, Buljac stoji, ali lopta nikako ne može doći do njega. Evo Bartolovića i to će biti još jedan lak plijen za Daniela Mađarića. Evo je rezultat ovih utakmica večernjih. Dva gola u Koprivnici, Slaven Belupo, Zadar 1-1, Rijeka Zagreb sada bez golova i još jedan gol onaj u Maksimiru gdje Dinamo vodi protiv Intera. Dražen Besek je zaista odradio sjajan posao u Varaždinu. Momčad koja je gotovo bila na rubu ispadanja, vratio je u život i donio onu dodatnu dozu energije i žestrine, iako baš što se tiče financijske situacije ne stoje najbolje. Sada je na zemlji ostao Drago Papa, drugi prekid nakon onog zbog ozljede Mumleka. Vidjet ćemo i što se tu dogodilo i gdje je Papa nastrada. Dobio je koljenom od Strinića u ovom pokušaju skoka. I tičmo i sigurno nije mu baš u ovim trenucima ugodno. Mislim da će s Papom biti sve u redu, malo će se odmoriti, osvježiti, a onda vjerujem nastaviti igru. Evo Vučevića i tu je i Ante Miše. Nije im lako ovim trenucima. Za sada je Hajduk rezultatski 100% uspješeno. Naravno, bit će oscilacija u momčadi koja se mora posložiti. Ne može se odmah funkcionirati besprijekorno. Kao što vjerojatno znate, Hajduk je dobio izuzetno teškog protivnika u drugom pretkolu Kupa UEFA. Biće to španjolski Deportivo. Šimek je sada prošao po boku, iznudio korner. Ko je dobio instrukcije, mislim da je čak Zlatko Vujević tamo od ovog stručnog stožera, spričan od četvrtog sudca. To je inače Andrej Burilo iz Osijeka. I Lučić u ovim situacijama odlazi naprijed kad su Varteksove akcije u pitanju, prekidi. Subašić već da je Kalinić, Semije Dibričić, Strinić, Živković, ubilo to na trenutak Živković, malo i poteže suparnika, ništa od toga. I aut nije stigao Ivan Strinić. Ovo će biti ipak prekršaj Prakića. I sada lopta u prazan prostor i opet na vrijeme kupi Daniel Mađarić. Pokušaj tamo Linić. Za sada napadačima Hajduka i dalje ne ide. No Vučević nema previše izbora. Leon Benko, koji je bio tu na probi, na kraju nije potpisao ugovor i ostaje trener Hajduka na onom napadačkom kadru kojeg je imao i do sada. Meljak. Tamo je bio Brezovec na trenutak. Do svog vratara Subašića. Dvadeset i osma minuta utakmice. Hajduk Varteks 0-1.
pogodak Smrekara u ranoj fazi utakmice. Kako igra odmiče, Hajduk ne uspjeva napraviti onaj očekivani pritisak. Nešto su pokušavali tamo do 15. minute, imali prilike poput onog udarca glavom Kalinića pa Gabrića, ali sada evo u posljednjih desetak minuta Varteks je potpuno to sve smirio, stavio pod kontrolu i baš nema dobrih vijesti za navijače Hajduka. Došli su ipak navijači Varteksa s malim zakašnjenjem, očito su i oni čekali u tunelu Sveti Rok nešto duže, pa nisu vidjeli ovaj vodeći gol koji je postigao Smrekar. Sada je malo razrijeđena obrana Varaždinaca, ali hoće li to? Ne. Iza leđa lopta, a Strinić tamo nije stigao. Prvi zvižduci se sada čuju na Poljudu. Gledatelji naravno nisu zadovoljni, ali kažem, momčad se slaže, momčad je u stvaranju i ne može se odmah očekivati da sastav sa 5-6 novih igrača profunkcionira, a ne treba zaboraviti na sve te ozljede koje sam naveo na početku. Tamo je Mujanović, pola sata igre je za nama. Smrekar na drugu stranu, ovdje ima malo više prostora, pa i Brezovec. I ovo je prejaka lopta, definitivno nije stigao Drago Papa. Bartolović. Šimek. Prošle godine u prvenstvu u izjemnom prenosu smo gledali jednu neobičnu utakmicu koju je Varteks pobjedio 4-0 u Varaždinu, no Splićani su to vratili u kupu gdje su ih izbacili i u Splitu pobjedili identičnim rezultatom. Varteksova momčad je praktički ostala ista od te utakmice. Hajdukova se zaista puno promijenila. Sada tamo jedna ukradena lopta. Još može biti opasno pred kaznenim prostorom Varteksa. I opet kupi Daniel Mađarić. Naprijed je dao Gordan Golik, tek sada dolazi netko od Varaždinac, mislim da je to Smrekar, Subašić. Rubil. Strinić. Na mjesto Varaždinci zatvaraju sve rupe tu u obrani, sada je Šimek tamo izbacio ispred Bartolovića koji se izvlači, opet ide Linić, Gabrić, dobro uočio na drugoj strani da ima više prostora, to Rubil, evo prilike za udarac, ali nije to opasno, točno u ruke Daniela Mađevića koji se sada razbranio, koji sigurno hvatate sve lopte. Prividna inicijativa Hajduka, ali ništa konkretno, u ovim trenucima i dalje Varteks se odlično drži na Poljudu. Kalinić, evo prilike Ibričić, Kalinić, još je tu se nije Ibričić, gubi loptu i sada Varteks kreće u kontru. Tu su trojica, Besek inzistira da se puno igrača priključi ovim kontranapadima. Loptu vuče Miljenko Mumlek. Papa. Mumlek.
I evo prilike za kontru Hajduka. Ibričić, ali samo su trojica bijelih tamo napet. Ipak lopta Ibričića nije tako loša, ali na vrijeme je to shvatio kuda će ići Daniel Mađerić. Gavrić. Kalinić na trenutak. Golik. Papa. I je Drago Papa kao da ga ne svači ozbiljno. Sada je tu Mumek. On znao paliti iz ove daljine precizno, no sada to nije uspio. Čak pet udaraca Varaždinaca, toga tri u okvir i dokaz da Varteks igra zrelo ovdje u Splitu. Šimek. Trener Besek stalno tamo na rubu svog onog prostora, savjetuje igrače, stalno ih upućuje, upozorava, radi s njima kako bi ih održao u pravilnom rasporedu, za sada u tome i uspijeva. I to bi trebao biti novi udarac iz kuta za Hajduk. U tim prekidima Splićani vrlo dobri, imaju nekoliko odličnih skakača, tu će sad doći kapetan Boris Živković, a udarac iz kuta izvodi Ibričić. Evo Živkovića, evo i drugog stopera Marija Maloče. Ibričić. Mora se vratiti Gabrić. Minuta do kraja prvog dijela i dalje prednost Varteksa 1-0, ali ovo može biti opasno. Evo prilike, Ibričić brani Mađerić. Brani Mađerić, možda i najbolja šansa za Splićane u 36. minuti. Propustio je Ibričić, čovjek koji je donio pobjedu protiv Zadra u posljednjim minutama, ali sada ga je pročitao vratar Mađerić. Lučić je tamo zakasnio istrčati, nije bilo zaleđa, no evo, ova prilika Ibričića nije iskorištena. Maloča, Živković. Imali sad tu prekršaj Šimeka, sudac Batinić pokazuje da se igra nastavi. Linić. Bartolović se već pridigao, kreće novu napadačku akciju, a po boku ide Strinić. Dobar centar šut Strinića. Golik. Lek. Ili sada Melnjak. Brz, neugodan po boku, po ovom lijevom u suradnji s Brezovcem. Sada ide Milinko Mumlek. Mumlek opet će pokušati iz daljine. To su njegovi specijaliteti, već drugi uzastopni, ali nikako ne uspijeva namjestiti taj svoj udarac. Evo još jednom ovo odlično odigrano. Ibričić sam pred vratarem Varteksa, no odlična reakcija Daniela Mađerića. Buljak, Ibričić. Dvojica sada bijelih tamo, Bartolović i Kalinić, ali na mjestu Mađerić. Evo nove opasnosti i ponovno pokušaj iz velike, velike daljine, bezopasno za Subašića.
Šimek. Dakle, gdje Sprekar, Subašić. Varaždinski čelnici mogu biti zadovoljni razvojem utakmice. Klub prolazi kroz svojevrsnu katarzu, čišćenje, ima još dosta zaostataka financijskih iz prošlosti i bio čak i Varteks suspendiran jedno vrijeme, nije mogao igrati ni prijateljske utakmice s Duše, trajalo je to samo nekoliko dana zbog duga prema bivšem igraču Goranu Graniću. Bartolović još jednom nije uspio pogoditi pravo mjesto, ali igra glavom i nije baš njegova najjača karakteristika, tako da će izbaciti Mađarić. Šest minuta plus sudačka nadoknada do kraja prvog poluvremena. Uzima loptu Drago Papa. Papa i malo posla za Subašića. Buljac. Linić. Strinić. Siniša Linić na poziciji zadnjeg veznog. Pokušaj za Bartolovića. Opet je krenuo i uspio na vrijeme doći Daniel Mađarić. Iako su se ovdje čuli zvižduci, traže domaći nogometaši najstrožu kaznu. Ovdje se ozlijedio, mislim, više vratar Mađarić nakon ovog istrčavanja nego Kalinić. Provjerava sudac je li sve u redu. Evo, još jednom ćemo to vidjeti. Ide Kalinić koji je prvi došao do lopte, da li Mađarić ili napadač Hajduka. Čini se ipak vratar Varaždinaca, tako da ništa od svega toga. A ovu malu stanku iskoristili su nogometaši za osvježenje. Zaista još uvijek sparno ovdje, bez obzira što nema više sunca. Nije lako igrati ni po ovim uvjetima, ali puno lakše nego i u popodnevnim satima. U međuvremenu je Osijek poveo protiv Cibalije u slavonskom derbiju u drugom kolu i to je za sada jedina promjena. Ali Inter je uspio izjednačiti protiv Dinama na 1-1, što je svakako veliko iznenađenje. Dakle, dva naša najuglednija kluba, najjača, baš ne prolaze dobro ovim trenucima u drugom kolu HNL-a. I sada slobodan udarac za Hajduk, kao stvoreno za Senijeda Ivričića. Kakav je samo majstorski gol dao protiv Zadra u stilu Bake Sliškovića. Može li to ponoviti, ali čini se da vjerojatno neće ni on pucati, nego netko drugi. Evo vidite, Ivričić je tu, otišao je u sredinu, možda to bude i centaršut. I sad će Marijan Buljat, i on ima odličan slobodan udarac. Buljat, ipak centaršut u sredinu, tamo je bio Kalinić, ništa ni od toga. I sada Varaždinci uzimaju loptu, privremeno nema prekršaja, dvojica protiv samo jednog koji je tu ostao, ali uspio spasiti sve na kraju. U međuvremenu dvostruki prekid, mislim da ovdje prekršaj, ali tamo je jedan igrač Varaždinaca ostao ležati u kaznenom prostoru Varteksa. Mađarić zove pomoć liječničku. Dolazi se sada i Batinić uvjeriti što se tu dogodilo sa Marijom Lučićem. Evo još jednom te situacije, skok ovdje i tu je Lučić ostao ležati, nenamjerno lakat. Mislim da je Ivričić ovdje bio. Međutim, evo ga, da, sada vidimo i materijalne dokaze toga.
pa će Marija Lučić jedno vrijeme ostati izvan terena dok se to krvarenje ne sanira. I sada nema Lučića na terenu i može biti opasno. Jedan stoper manje, sada je puno više prostora za Hajduk, ali ništa od ovoga. Bartolović dugo je čekao, dugo se pokušavao namjestiti tamo i na kraju samo aut. Još je Lučić izvan igre. Još je Vartek s desetoricom. Minuta i pol do kraja prvog poluvremena. Strinić. Kalinić. I uspio je zagraditi loptu Prahić. Evo ga, vratio se Mario Lučić. Sada tek mora se, evo ga, u ovom trenucima, dakle, Vartex kompletan. S obzirom na sve ove navedene događaje i prekide, vjerujem da će se ipak produžiti barem minutu prvo poluvrijeme, ako ne i više. Buljat. Rubil. Na vrijeme to blokira Mednjak. Smrekar. Otkriva se tamo Mujanović. Ipak će se ići preko Pape. Dvije minute su dečke nadoknade na poljudu. Sada zaleđa nema. Smrekar nije bio dobar prijem lopte, pa je Živković uspio izbaciti. Mevnjak. Na drugoj strani Šimek, pa tu već prima Lučić. Pokušaj za Brezovca tamo. Na sasvim drugu stranu. Buljat. Možda i posljednja prilika za Splićane da nešto naprave u prvom poluvremenu. Ide Stejniš, tu je i Gabrić. Drago Gabrić. Gabrić, dobar centaršut iz trka i to će biti još jedan udarac iz kuta. To će tamo Ibričić još nominalno 30 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ibričić. Mumlek sada izbacuje to daleko do centra i to je kraj. Kraj prvog dijela, dakle, za sada Hajdukovi navijači mogu biti itekako zabrinuti. Evo iz Vižduka, nakon prvih 45 minuta, mislim da u Splitu mogu zaboraviti najbolje to prvo poluvrijeme, ne samo zbog ovog pogotka, dosta toga i u drugim segmentima igre nije štimalo. A evo, Vartex je uz dosta spretnosti i malo i sreće došao do tog vodećeg pogotka kojeg je zabio Smrekar. Nakon toga to sačuvao i ne samo to, mislim da je bio izuzetno ravnopravan, što se vidi ispod po statistici. 7-6 udarcima za Varaždince, u okvir 4-3 za Splićane, u kornerima 6-3 za domaće. Eto, cijenjeni gledatelji, toliko za sada. Malo propagandnih poruka i onda predlažem da u poluvremenu pogledamo zajedno reportažu sa pojedinačnog prvenstva Hrvatske u atletici koje je održano ovog vikenda u Rijeci.
Evo, cijenjeni gledatelji, vratili smo se u Split u pravom trenutku, baš kad je krenulo Centra, drugo poluvrijeme utakmice Hajduk Varteks. Eto, nakon prvih 45 minuta, Varaždinci vode pogotkom, ranim pogotkom Smrekara 1-0. Vidjet ćemo što će odgovoriti splitska momčad, hoće li biti bolje nego u prvom poluvremenu. Što se Varteksa tiče, mogu biti izuzetno zadovoljni. Trener Besek je tražio i dobio taktičku disciplinu, no da vidimo prvi napad u drugom poluvremenu. Mogu li Splićani odgovoriti sada, i ovo je bio pokušaj centar fora Hajduka, ovako pomalo revijalno, rekao bih petom, bio bi to prekrasan pogodak da je postignut, ovako ipak samo uzdesi jer Kalinić nije zabio, dakle i dalje smo kod rezultata 1-0. Dakle, Besek je tražio će utakmice disciplinu, dobro stajanje na terenu, to je i dobio, međutim, pitanje je mogu li Varaždinci tako koncentrirano i kvalitetno odigrati svih 90 minuta. S druge strane, dosta problema u Hajdukovoj igri, u veznoj liniji naročito, ali s obzirom da nema ni Andića, ni Skoke, ni Jerteca, ni Rose, to je sasvim razumljivo. Naravno, najveći problem ostaje ona efikasnost, jer se ni Kalinić, ni Bartolović nisu nametnuli pogocima. Tako se i nastavilo ovo drugo poluvrijeme. Nema promjena u momčadima, dakle za Hajduk, Subašić, Živković, Linić, Kalinić, Ivričić, Gavrić, Bartolović, Strinić, Buljat, Maloča i Rubil. Za Varteks, Mađarić, Brezovec, Golik, Mujanović, Papa, Mumlek, zatim Šimek, Smrekar, Prahić, Melnjak i Lučić. Opet Smličani u kaznenom prostoru Varteksa, evo prilike možda i za udarac i preko gola. Evo dvije prilike Hajduka na samom početku drugog poluvremena, ali gola nema. Sada je tamo pokušao Bartolović, napadačima Splićana i dalje još uvijek nismo upisali pogodak. Na klupi Tomislav Bušić još uvijek, koji je igrao protiv Zadra, počeo u postavi, međutim također nije bio efikasan. Vapi Vučević za još jednim pojačanjem u napadu koje bi zaoštrilo konkurenciju, no za sada, iako prelazni rok naravno još nije gotov, ništa od toga. Odmah tu napadaju Varaždinci, zadnju splitsku liniju poput Osica ide na ovoj strani Papa. Prekršali prednost za Hajduk i sada tek prekida Batić.